Gradu Opatiji sinoć je uručen Plamen mira, priznanje koje dodjeljuje Austrijska udruga za promicanje mira i prijateljstva, a čiji su osnivači predstavnici austrijskog plemstva iz obitelji Habsburg. Plamen mira je priznanje koje se uručuje ljudima i organizacijama koje imaju određenu odgovornost u društvu za doprinos u kulturi, zaštiti okoliša. Orden smo uručili gradu Opatiji za njihov doprinos promicanju međunarodnih odnosa i za mir. Predstavnici Austrijskog pomorskog saveza koji ovih dana borave u Opatiji uručili su orden zahvale opatijskom gradonačelniku. To je jedna tradicija koju oni evo godinama nemaju više more, nemaju mornarice, ali održavaju tu tradiciju, a mi smo prepoznali da je to nama u turističke svrhe jako dobro i želimo biti eto njima jedna baza. Austrijanci su najvjerniji gosti Opatije, stoga su dobri odnosi izuzetno važni za daljnju turističku promociju. Opatija stremi staroj slavi, ponovno želi biti turistički biser i to cijele godine, pa je u planu i proboj u daleke zemlje poput Kine, istaknuo je Dujmić.